kasnijemo. Mi ćemo nama dati malo vode i to ćemo biti krenuti odmah. Prilike toliko, ali to je upravo snaga Hrvatske demokratske zajednice i ako je nekome, nekoj političkoj stranci u ovom razdoblju COVID-a falilo upravo to druženje, okupljanje, susretanje, međusobni pozdrav, onda je to Hrvatska demokratska zajednica. Jer mi jedini imamo kapacitet i mogućnost da se okupimo ovako velikim brojevima. Znate, svaki dan slušamo naše političke suparnike kako najavljuju e-prosvjed, e-ulica, onda ja gledam sa prozora sabora da vidim koliko ima. I do sada u zadnjih puno godina nije i bilo više nego što je vas danas ovdje. I to pokazuje u stvari kakvi su odnosi snaga trenutno na političkoj sceni ovdje u Republici Hrvatskoj. Nije nikakva samohvala kada kažemo da je najzaslužnije za realizaciju tih ciljeva upravo Hrvatska demokratska zajednica kao stožerna politička stranka. I svi oni koji nas napadaju to jako dobro znaju i zato nas i napadaju. Jer da nema HDZ-a kao političke kralježnice političkog života Hrvatske, pitanje je što bismo mi od ovih ciljeva ostvarili i jel bi ih uopće i ostvarili. Kad pogledate danas malo i poslušate naše političke protivnike, Sabor je tu možda najbolja pozornica, onda si zaista treba postaviti pitanje kakva bi mi danas zemlja bili da nas vode nekakvi Buljevi i Grmoje, da nas vodi Milanović i da ima nekakve ozbiljne izvršne ovlasti. Jer oni možda ne bi bili na strani Ukrajine i zapadnog svijeta, nego bi bili možda uz Rusiju. Kako bi se oni nosili sa izazovima koronavirusa kad su ga proglasili karijesom? Sjetite se, bili su i protiv tih politika nasuprot cijelom civiliziranom svijetu. Kako bi oni odgovorili na izazov koji smo imali odmah na početku mandata vezano za Agrokor, kada je padom Agrokora moglo pasti pola hrvatskog gospodarstva? Kako bi se nosili sa gospodarskim mjerama koje je bilo potrebno povući prvo zbog COVID-a, a sada i zbog agresije Rusije na Ukrajinu? To su sve ogromni izazovi i izvrsni odgovori koje je vlada, koje je osnov Hrvatska demokratska zajednica i na čijem je čelu predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, znala odgovoriti i stavila danas Hrvatsku upravo na mjesto o kojem sam govorio. Dan saziva Hrvatskog sabora odvija se u zaista kriznom kontekstu bez presedana. Doživjeti u samo 3 godine najveću pandemiju zadnjih 100 godina, doživjeti 2 razorna potresa u Hrvatskoj, doživjeti rusku agresiju na Ukrajinu, njene posljedice za našu energetsku situaciju, prehrambenu situaciju, inflatorne pritiske, ekonomsku situaciju, socijalnu situaciju, je zaista situacija bez presedana. Sve te krize su se međusobno ispreplele, zahtijevale su snažan odgovor vlade, snažnu, nezamjenjivu, jedinstvenu ulogu države. Jer nema točke i segmenta našeg društva koji je nastavio funkcionirati kao da se ništa nije dogodilo. I vrlo je važno da u tumačenju našim građanima onoga što radimo, a to radimo kao vladajuća i najveća i najbitnija politička stranka u Hrvatskoj više od 30 godina, dakle Hrvatska demokratska zajednica sa našim partnerima, bilo na nacionalnoj razini, bilo ovdje na razini županije, poput stranke gospodina Župana, da u tom kontekstu naši sugrađani shvate što se zbiva, a što bi bilo da nema aktivnosti koje radi. Svi biste plaćali skuplji plin, svi biste plaćali skuplji benzin, to jest naftne derivate. Ne bi imali ovako snižene stope PDV-a. Ne bi, zahvaljujući tim mjerama, održali najveću zaposlenost u zemlji u povijesti, najmanju nezaposlenost u povijesti. Ne bismo podigli plaće, prosječne, medijalne, minimalne. Ne bismo podigli hrvatske mirovine. Ne bismo osigurali za naše đake, učenike, mlade, pa onda i za hrvatske obitelji, besplatne udžbenike u prvom mandatu, besplatan prijevoz i sada besplatan obrok u svim hrvatskim školama. Nema više gladnog djeteta u hrvatskim školama, zahvaljujući odlukama naše vlade. Ne bismo imali politiku
većih naknada roditeljskih, rodiljnih, ne bismo osigurali niz naknada osobama s invaliditetom. Kada je došla energetska kriza, djelovali smo munjevito. Osigurali da jesen i zima, u kojoj, kad gledate usporedno što se događa u drugim europskim zemljama, gdje se temperatura ne stavlja na više od 19. Dođete u europske institucije, tamo je 19. 19, ograničenja su. Kad pogledate danas, nakon današnje odluke vlade, komparativna cijena naftnih derivata u Hrvatskoj i u nama susjednim državama, nema povoljnijega goriva nego što je u Hrvatskoj. Znači, to su sve benefiti koje naši građani imaju i malo ih pomalo doživljavamo kao da je to nešto što je redovito, da tako treba biti, a nije. Kad smo pustili stvari tržišta, bilo bi drugčije. Intervenirali smo. Među najviše, to nije slučajno. U godini u kojoj Hrvatska ima investicijski kreditni rejting kod sve tri svjetske agencije za kreditni rejting. I S&P, i Moody's, i Standard & Poor's, i Fitch. Sva tri. Nikada to nismo imali. Zašto je to tako? Zato što oni koji nas promatraju, a nisu bliski s nama, nisu simpatizeri ni vlade, ni HDZ-a, pa ni Hrvatske, imaju vrlo hladne, precizne, definirane kriterije po kojima gledaju naše djelovanje, naš smjer, ono što radi. Ti podaci, ovo dobro dovoljno. Pa da vidimo koji su efekti ove dublje integracije o kojoj govorio Gordan, među samo 15 zemalja svijeta koji su NATO i EU i Euro i u Schengen. Zašto je to važno? Važno je da shvatimo da je ovdje ključni element bio vodstvo i to vodstvo predvođeno politikom HDZ-a. Smjer kojim idemo. Ne neka stihija, ne nekakva slučajna događanja kao neki flipper, nego obrnuto, vrlo pažljivo, precizno, usmjeren, promišljen, angažiran put koji smo realizirali. I zato to je godina isporuke. Na sjeveru u kojem sudjeluje ova županija, da kroz velike, ključne investicijske zamašnjake ostvarimo približno jednak standard naših ljudi u svim dijelovima Hrvatske. Što će činiti opozicija? Zamislite se malo da ste na njihovom mjestu. Dakle, HDZ povezao Hrvatsku najsuverenistički potez, da ste na desnijem spektru od HDZ-a, kako možete kritizirati fizičku povezanost zemlje? Ne možeš nikad. Možeš jedno biti ljubomoran što je to napravio HDZ. Je li točno? Je. Da ste na lijevom spektru, primjerice, gledali su ušli u euro, ušli su u Schengen, šta ćemo sad? Kako to napasti? U vezi čega? U vezi za okruživanje cijena. To će se iznivelirati jer se dogodilo u drugim zemljama. Da ste na, recimo, desnim spektru od nas do godine, stigli Rafali. Lete hrvatskim nebom, na jedan put, ojačali obrambene sposobnosti u mjeri kakvu nikada Hrvatska nije imala. Dolaze Black Hawks, to su oni crni jastrebovi iz filma, dodatni suradnji sa SAD-om. Dolaze Bradley. Na jedan put imate postupnu transformaciju sa istočnih starih vojnih tehnologija na zapadne NATO standarde. I istodobno ulažete u vojni proračun više nego ikada, stalno ste oko onih 2% po NATO standardu. Pogledamo europske fondove, broj Hrvatske 15 milijardi eura kroz višegodišnji financijski sedmogodišnji proračun i još skoro 10 milijardi eura iz instrumenta EU iduće generacije. Per capita među prve dvije zemlje. I jedno i drugo. Što onda napraviti? Napraviti ovo što je Gordan rekao. Iskreirati atmosferu svaki dan u onome na što mogu utjecati, a to je medijsko-internetski prostor, da nešto nije dobro, da nešto ne valja. Kreirati privid da su stvari loše u odnosu na realnosti gdje brojevi i činjenice pokazuju da idemo i vodimo zemlju u pravom smjeru. Inače, ali evo ovaj put nismo naučili ono, krivi libri. I to je jako važno da to razumijete. I da to pojasnite ljudima. Jer takve stvari ostaju. Ostavljaju negativan dojam ne toliko za njih,
ali jedan negativan dojam o Hrvatskoj. Kako god mi to htjeli ili ne htjeli priznati. Naravno da ljudi koji nas prate na mikrorazini dobro znaju tko je tko. Onaj ko nas ne prati baš svaki dan, neće baš biti siguran što se to tamo zbiva. Otkud mi? I to, pazite, Ukrajina, koja nam je u vrijeme Domovinskog rata toliko vojne pomoći dala, ima tu puno branitelja koji to sigurno znaju bolje od mene, pa se onda ljudi čude, kako je to moguće. Na trudu, na angažmanu, na energiji, tu smo, uz vas smo, za HDZ, za Hrvatsku i naravno u okviru toga i za Koprivničko-križevačku županiju. Hvala vam lijepo.